Evo, nalazimo se u jednom ozbiljnom zasadu na rumunskoj granici. Trenutno radimo rezidbu kruške. Evo, tu je kolega Radić Draženko na jednom primjeru kruške. On će nam objasniti koje ćemo grane da ostavimo, a koje ćemo grane da povijamo. Evo, uklonit ćemo ovu granu što je vertikalna, ne može doći do faze povijanja. Imamo lijep prvi sprat grana koji se nalazi otprilike na 50 cm iznad zemlje. Kada dođe žica, sad za jedno mjesec, mjesec i pol dana, tamo u aprilu mjesto dođe žica, dođe do faze povijanja prvog sprata grana. Ostavimo centralnu vodilicu, a na osnovu centralne vodilice doći do faze povijanja grana i tu bi nam trebao biti neki drugi sprat grana. Imamo lijepo orođeno, imamo prebrane granice koje će biti jako lijepi nosioci rodnosti koji će se nalaziti prvog i drugog sprata grana. Intenzivni zasad jabuke, kolega Draženko i ja u rezidbi ovoga zasada. Ukratko, najjednostavnije šta smo radili, da vam se objasni kako je to sve jednostavno i prosto. Evo, kolega Draženko će nam ukratko malo više pojasniti. Izvolite, kolega Radić. Hvala, kolega Radić. Evo, kao što vidite, ovdje smo ostali, ovdje je napravljen već prvi sprat grana. Jako lepo. Ovdje je bio drugi sprat grana gdje je krenula da se debljava i ovdje je prošle godine odrađeno čepovanje. Jako lepo, da smo dobili jako lepe tri grane jednogodišnje gdje će krenuti, koje će doći u rod ove godine. Ovdje smo ove godine odsekli jednu granu koja je bila neprimnog oblika, ali prošle godine isto ostalo na čep, da bi isto potrebalo jednu jednogodišnju granu. Sljedeće godine, kada se bude radila rezidba, i ovdje će doći do odsecanja, ovo će biti već trogodišnja grana, odseće se tu da bi ovu jednogodišnju granu doveli na rod i da bi odavde isprovocirali spavajući pupoljaka jednu ovako lijepu jednogodišnju granu. Također isto sa druge strane, sljedeće godine će doći isto, moramo da razmišljamo o našim poljoprivrednim proizvođačima za sljedeću godinu. Ove godine je odrađena rezidba, je prekraćena grana ovdje, prekraćena da bi iznijela rod. Sljedeće godine će da se prekrati, smanjit će se kompletno na rezidbu, će vratiti tu, na ovu sada da jednogodišnju granu, ona će sljedeće godine biti dvogodišnja grana i možda će se, verovatno će se iz nekog spavajućeg pupolja kad se potrati, će se isprovocirati jedna lijepa jednogodišnja grana, kao što imamo ovdje. Eto kako imamo jednu lijepu jednogodišnju granu koja će verovatno ili se poviti sama ili će se povijati, to sada već zavisi od naših dragih poljoprivrednih proizvođača. Evo vidite ovdje smo ostavili jedan čep na dva, tri pupa iz kojih će se verovatno isprovocirati jedna ili dve, možda i tri jednogodišnje grane. Tako smo radili i na četvrtom, prvi, drugi, treći, na četvrtom spratu grana, peti sprat grana i gore smo ostavili nismo uradili baš na izolaciju vrha, ali ostaje na jedna centralna vodilica sa leve strane. I jako lijepo to izgleda. Sljedeće godine će se gore, verovatno će se možda dali pod teretom roda da će se saviti ili će doći do faze savijanja na ovu treću žicu koju imamo tu. Malo će se tu staviti i tu će biti idealan sklop grana i tu smo dobili jako lijepi raspored grana i sve ono što nam treba. A imamo i dosta roda i s ovom rezimom smo ustavili rodnost i bujnost, mada su ovo slabo bujne podloge. Kao što vidite sami, ova voćka je stara nekoliko godina i nema puno bujnih grana, a to sve zavisi od slabo bujne podloge. Lično mislim da je podloga M9, kako nije možda čak i neki klon. Hvala vam, kolega Radiću. Veliki pozdrav za naše poljoprivredne proizvođače koji se bave sa uzgojom jabuke. Jedna jako jednostavna rezidba kod jabuke gdje gledamo da višegodišnje grane izbacujemo sa centralnog dijela stabla, a ostavljamo na stablu što više jednogodišnjih i dvogodišnjih grana.